Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Porečke kronike. Večeras vas vodimo na otvorenje nogometnog kampa Jadran Poreč u sportskoj zoni Žatika. Otvorenje novouređene plaže i dječjeg igrališta Materada Sjever, te na 37. izdanje Međunarodnog sajma prehrane, pića i opreme za turizam Promo Hotel. Ostanite s nama. U sportskoj zoni Žatika otvoren je nogometni kamp Jadran Poreč. Radi se o najvećem ovogodišnjem sportskom ulaganju u Poreču. Investiciji grada u iznosu od 13 milijuna kuna, a gradnju je sufinanciralo Ministarstvo turizma i sporta sa 600 tisuća kuna, dok je Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine ustupilo zemljište. Nogometni će kamp služiti za trenažne, školske i pripremne aktivnosti svih uzrasta NK Jadran Poreč, te aktivnosti drugih nogometnih klubova prema potrebi i interesu. Za nas je jako, jako bitno da smo tu. Imamo klub koji ima više od 300 djece, više od 350 članova ukupno, i mislim da je ovo bilo jako, jako potrebno za nas i prijeko potrebno, i vjerujte mi da ćemo mi od prvog dana to maksimalno koristiti za sve treninge i utakmice. I ono što mi je isto tako drago je da će naši članovi, naši najmlađi članovi prvi isprobati ovaj teren, i da će oni prve korake nogometne napraviti tu. A mislim da dobar broj nas ovdje ima jako puno sjećanja sa starog Jadrana, jako puno lijepih uspomena, a siguran sam da će ovo mjesto postati mjesto za veselje i za sve sportske uspomene za velik broj generacija Porečana. Predsjednik kluba kazao je kako se ne mogu svi projekti nazvati generacijskima, ali da je kampus upravo jedan takav, jer je veliki novi korak za život nogometa u Poreču. Oni, ne više u cvijetu mladosti od nas, vijest o rušenju starog Jadrana primili su sa dosta sjete i razočarenja čak, jer je to igralište nam predstavljalo dio mladosti, djetinjstva i odrastanja, ali od sjećanja se ne živi i staro nije uvijek bolje od novog. U ovom slučaju ja apsolutno suprotno. Tako da uopće ne sumnjam da, kao što je na starom igralištu su odrasle generacije Porečana, uopće ne sumnjam kako ćemo vrlo brzo na ovom igralištu imati priliku gledati nove Bonace, Šurane, Ereze, Dujaniće i Sumiće. Završetkom ove prve faze, odnosno otvorenjem ovog igrališta, a kasnije kad se zgotovi čitav kampus, bit će definitivno jedan veliki, veliki kvalitativni iskorak u radu naše škole nogometa. Bit će nam omogućeni prvoklasni uvjeti, i to će značiti za naše najmlađe polaznike jedan novi, kao što sam rekao, prvi korak u bolju nogometnu budućnost. Što se tog tiče, htio bih zahvaliti svima onima koji su omogućili realizaciju ovog projekta, gradu Poreču, gospodinu gradonačelniku. Osim toga, htio bih zahvaliti trenerima u našoj školi nogometa koji su u zadnjih 6 mjeseci u nedostatku igrača za trening morali biti vrlo inventivni i maštoviti da bi održali potrebnu kvalitetu treninga. A posebno bi se zahvalio polaznicima naše škole nogometa i njihovim roditeljima na volji, na motivaciji i na kraju krajeva na strpljenju. I kao što vidite, dečki, strpljenje vam se uvelike isplatilo. Površina nogometnog terena iznosi 104 puta 68 metara, te 5 metara zaštitnog pojasa sa svake strane. Opremljen je i tribinama s 300 sjedećih mjesta, reflektorima, 6 modularnih objekata, kao i novim terenom s umjetnom travom zadnje generacije, a sve u skladu s odgovarajućim propisima FIFA UEFA. Ako se ne varam, to je nakon dvorane Žatika prvi pravi veliki sportski objekat u gradu. Nadam se da je to samo početak novog kampusa, gdje ćemo dodati barem još 2-3 terena. Poznavajući našeg gradonačelnika, očekujem da će biti minimalno jedan u ovom mandatu, a onda u drugima da zatvorimo. Još jednom zahvaljujem i gradonačelniku, svima koji su sudjelovali u izgradnji kampusa. Naš nogometni klub Jadran je zaslužio to i puno više, što dokazuju
sa svojom brojnošću i svojim izuzetno dobrim rezultatima. I na kraju samo bi se nadovezao na gospodina Ribarića da će se stvarati i novi Bodetići, novi Fatorići, nove Beličke, znači ima tu jako puno igrača koji je izraslo u osim velike sportaše i prave ljude. Ovo je povijesni trenutak za sport u Poreču, ali i za cijeli grad, kazao je gradonačelnik. Vi svi znate da u Poreču non stop se nešto gradi, non stop se nešto zida, ali kad ovako napravimo jedan projekt koji je nekako u interesu šire javnosti, a ovo danas se vidi koliko vas je evo došlo ovdje, onda je to zaista poseban ili bi rekao predsjednik generacijski projekt sigurno i znamo da smo u tom trenutku sigurno pogodili. No, ovo igralište je tek početak budućeg kampusa ili nove sportske zone u ovom dijelu grada. Ja se ne nadam, ja sam siguran da će biti još jedan teren ubrzo, a onda da ćemo nastaviti i do kraja cijele naše ideje. Dakle, cijela naša ideja, cijeli ovaj kampus sadrži 4 velika nogometna igrališta, ne u umjetnoj travi, već kako to sve i priliči. I ono za kraj, da se ne ponavljam sve, su mi svi već sve i rekli, ja bih se stvarno volio zahvaliti svima koji su sudjelovali u ovom projektu. Tu su projektanti, tu su nadzori, tu su izvođači radova, tu su odjeli u samoj gradskoj upravi, tu je sportska zajednica, tu je gospodin Druža koji je stvarno puno pomogao, ne samo financijski kroz ministarstvo, već i stvarno dao nekako svoj obol da se ovo i desi, a isto tako bih se htio zahvaliti i ministarstvu imovine koje nam je ustupilo i ovo igralište. Ja želim stvarno, evo, nekako ću se nadovezati na ono što su rekli svi prije mene, nekako da to bude jedno mjesto, jedno novo mjesto druženja, jedno novo mjesto stvaranja nekih novih generacija. Istina za volju, ja isto ko Porečan ću reći, staro nogometno igralište, dakle, bilo nam je pri srcu, ali sigurno nije bilo sa onim adekvatnim uvjetima, a ovo igralište, ovi uvjeti koji su iza nas, biti će savršeni, bit će najbolje za našu djecu prije svega, i da svi mi roditelji kad pustimo našu djecu da budemo sigurni tamo gdje smo ih ostavili i pustili i da budu na sigurno. Hvala svima i uživajte danas. Nažalost, rijetki je primjer, odnosno nema baš puno primjera gdje čelništva grada znaju prepoznati u stvari sve blagodati i sve koristi od sporta. A da bi sport se mogao upražnjavati, da bi on mogao dati široj zajednici tu nekakvu blagodat koju on donosi, potrebna je sportska infrastruktura. Upravo je grad Poreč prepoznao tu priliku i tu šansu i tu mogućnost, te kroz konstantno, kontinuirano ulaganje u sportsku infrastrukturu u stvari i mijenja paradigmu Poreča kao grada turizma. On jest u široj društvenoj zajednici poznat i ostaće poznat kao grad turizma, ali sve više postaje i poznat kao grad sporta. Kroz ovu infrastrukturu koja je postignuta, naravno i kroz onu koja je već izgrađena i kroz onu koja će se izgraditi, a tu evo ja mogu reći da će i država s pozicije, znači Ministarstva turizma i sporta, doista dati punu potporu svim sportskim projektima koji će se događati, odvijati, održavati, planirati i provoditi na području grada Poreča. Ja vas također pozdravljam u ime ministrice turizma i sporta, svih svojih suradnica i suradnika iz Ministarstva turizma i sporta, posebice iz Uprave za sport, i kao što sam rekao, u nama ćete uvijek imati potporu i podršku svim ovakvim projektima koji imaju za korist u stvari stvaranje ne samo sportskih rezultata, nego i stvaranje zdravije nacije. Želim i nadam se i vjerujem da će ovaj teren donijeti puno dobrih sportaša, kao što je to danas rečeno, i sretan sam i ponosan što sam danas ovdje zajedno s vama i što prisustvujem otvaranju ovoga nogometnog igrališta. Prve korake na novom terenu napravili su upravo najmlađi članovi kluba, koji oduševljenje novim uvjetima nisu skrivali. Najveća razlika od prošlog terena? Ljepša trava, bolji golovi i pa sve je novo. Kako vam se za sada sviđa ovaj teren? Jeste li isprobali travu? Da. Kakva su iskustva? Dobro.
A da li ćete ovdje zabijat puno golova ili malo? Previše, ja. Previše. Previše, ma nikad nije previše. Reci, zašto trenirate nogomet, zašto ste odabrali baš taj sport? Zato jer je nekako dobar. A ja sam sanju uvijek da to treniram. Da i joj. Zato što kad sam bio mali sam počeo igrati sa prijateljima i onda mi se to jako sviđalo. Bravo, želim vam puno sreće i puno golova, previše golova. Kako vam se sviđa evo novi teren? Dobar, super! Šta vam se najviše ovdje sviđa? Šta je najbolje? Golovi! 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 I trava! I za kraj, ko će ovdje pobjeđivati? Jadran! Nakon otvorenja odigrane su utakmice mlađih uzrasta, dok su slavlje utakmicom zatvorili veterani. Za kraj, što reći nego samo, Forca Jadran! Porečka plaža Materada Sjever u uvali Sveti Martin omiljeno je odredište obiteljima s djecom. Odnedavno je još privlačnija obzirom da je dodatno uređena brojnim sadržajima. Danas ovdje uz postojeće sadržaje grila, igrališta za odbojku na pjesku te fitness na otvorenom, postoji i zona dječjeg igrališta na pjesku s novim sadržajima i novim igralima, u koju će biti uklopljeno već postojeće igralište sa sadržajima poput klupe za dojilje i igrala prilagođena djeci s posebnim potrebama. Uz to postavljena je i stijena za penjanje. Dodatno uređena su sunčališta sa zaštitnim jedrima na više lokacija, kao i dugo očekivani sanitarni čvor. Roditelji i djeca, kako domaći tako i turisti, oduševljeni su novim igralištem. Kako ti se sviđa ovo igralište? Danas je ova sprava. Pa lijepo mi je tu. Što ti se najviše sviđa? Najviše mi se sviđa ono tamo. Ko je? Nešto ono. Aha, ono tamo da. Zavisiti. A jesi probao možda ove stijene penjačke? Jesam. Da, i kako je išlo? Pa dobro. Uh-huh. Si uspio doći do gore? Da. Mi smo došli iz Ljubljane, ostajemo za cijeli vikend i došli smo pogledati baš ovo igralište. Ja mislim da je danas otvorenje, ne? I tako smo baš pogodili ovaj datum za otvorenje. Inače se kupate ovdje na ovoj plaži, znate za ovo mjesto i prije? Da, mi inače dolazimo već puno godina ovdje na kupanje. Imamo tu i barku, tako da nam se stvarno, ovo je stvarno plus za nas turiste, no? Prije nekoliko godina u dogovoru s mjesnim odborom Veli Maj grad je pokrenuo uređenje ove zone, a ova investicija logičan je nastavak ulaganja u sve posjećeniji dio grada. Pa evo, nakon prije, pa sad više od 4 godine, jedne lijepe inicijative mjesnog odbora da uredimo ovaj dio plaže, prije svega pa dječjeg igrališta, krenuli smo u cijelu realizaciju i to kroz više faza. Najprije smo plažu uredili, pa smo dijeliće igrališta kao što su igralište za beach volley, tu je teretana ono otvoreno, tu je jedno malo dječje igralište i odmah sa tim nečim malim, dakle, postao je hit ovaj dio grada, znači ova plaža. Interes građana je bio sve veći i veći, interes svih turista koji dolaze u naš grad, pogotovo u ovaj dio grada. Nismo htjeli tu stati, htjeli smo oplemeniti samo igralište da bude još bolje, kvalitetnije, veće i tako smo napravili evo jedan lijep projektić kojeg smo aplicirali na Ministarstvo turizma i turističku zajednicu i od njih dobili sredstva. Od Ministarstva turizma nekakvih 400.000 kuna i od strane turističke zajednice 300.000 kuna. I nakon toga krenuli u realizaciju, odradili ovo ako jedno lijepo moderno igralište, da nakon onog modernog novog igrališta na južnom dijelu grada napravimo još jedno na ovom sjevernom dijelu grada. Ja vjerujem da će evo djeca biti i roditelji na kraju krajeva zadovoljni i da će biti ovaj dio plaža, ovaj dio igrališta još više posjećeni. Ono što želim napomenuti, tamo gdje se isto uključila turistička zajednica, a to je izgradnja i sanitarnog čvora koje je jednostavno, ma ne samo inicijativom mjesnog odbora i građana ovdje, nego jednostavno bilo je potrebno s obzirom da je toliko građana gravitira ovdje, ali glavna intencija svega nam je bila da interveniramo u prostor, uredimo prostor, ali što manje, dakle da ostane onako prirodnije, onako prirodno kao što je nekad i bilo.
To je kapitalni projekt grada Poreća u kojeg smo se mi uključili sa sufinanciranjem dijela projekta, definitivno u poboljšanje uvjeta boravka gostiju u destinaciji, ali ono što ste rekli, u poboljšanje standarda naših dragih sugrađanki i sugrađana. Sutra će to dakle ostati našoj djeci, dakle motiv je velik i plemenit. Što se tiče gostiju? Da, apsolutno, dakle plaža Materada Sjever prije nekoliko godina neupotrebljiva, sada sa ovoliko sadržaja definitivno drži po meni primat u cijelom gradu Poreću. Dakle, nije samo ulaganje u neke uobičajene gradske plaže, nego je definitivno outsiderska plaža koja je postala omiljeno kupalište za Porećanke, ali naravno i za mnogobrojne goste ovdje u blizini privatnog smještaja. Prilikom uređenja prostora itekako se vodilo računa da se minimalno intervenira u sam prostor, te da novi sadržaji budu maksimalno uklopljeni u okoliš. Dodajmo još kako su u dogovoru s gradom bijele fasade na postavljenom sanitarnom čvoru postale platno za mlade kreativce iz likovnog laboratorija Društva Naša djeca Poreć, koji su ih oslikali motivima iz prirode. Svojim su doprinosom dodatno uljepšali ovu, već sada, vrlo popularnu plažu među Porećanima, koja će s novim sadržajima dodatno biti orijentirana djeci i obiteljima. Svečanim otvorenjem u srijedu je u Porečkoj dvorani Žatika započeo 37. sajam Promo Hotel. Svoje je mjesto ondje pronašlo 150 izlagača najnovijih trendova iz područja hrane, pića i opreme za turizam. Porečka Žatika tako je do subote bila mjesto dragocjenih poslovnih susreta. Sajam je namijenjen svima koji se bave horeka sektorom, dakle malim iznajmljivačima, vlasnicima i menadžerima hotela, ugostiteljima i restoraterima, ali isto tako kod nas na sajmu se može pronaći i proizvodi za širu potrošnju. Poseban je fokus ove godine i na ljudskim potencijalima? Je, evo danas počinje promo forum kojeg smo rasporedili u dva dana. Danas nam se predstavlja Ministarstvo turizma i sporta, ugostitelji Istre i Kvarnera, a sutra nas očekuje stručna predavanja sa vrhunskim predavačima. Teme će se više bazirati na osobnom razvoju, na komunikaciji, prodaji i u biti kako biti bolji nego što jesmo. Izlagača je manje, ali možda samo po broju, zbog toga što ove godine imamo jako puno velikih. Jako nam se puno odazvalo velikih renomiranih brendova i tvrtki koji vam onda uzmu po 150 kvadrata i automatski sajam izgleda možda vizualno manji, međutim kvadraturom smo manji od prošle godine za 150 kvadrata. To s obzirom na epidemiološke mjere morali smo evo napraviti da nemamo uske prolaze po dvorani, nego da su prolazi malo širi zbog razmaka, ali evo, odaziv izlagača i tvrtke koji su htjeli doći kod nas na sajam je iznimno bio velik. Više od 150 izlagača i suizlagača iz Hrvatske, Italije, Slovenije i Njemačke na prostoru od 4500 metara kvadratnih predstavlja široku lepezu proizvoda više od 500 poznatih svjetskih brendova. Promo Hotel već godinama pozicionira Poreć, ali i Istru kao još važniji turistički faktor. Pa mislim da brojka 37 jako puno govori, dakle 37. Promo Hotel, jedan specijalizirani sajam, dakle koji se odnosi na turizam, ugostiteljstvo i prateću turističku industriju. Znamo svi skupa koliko nam je turistička branša bitna za naše gospodarstvo, pa definitivno ovakva jedna manifestacija sa novim tehnologijama, novim proizvodima sigurno doprinosi kvalitetnijem turističkom proizvodu. Vidimo veliki broj izlagača, što znači da i dalje taj međunarodni karakter sajma postoji. Ja mogu samo zaželjeti svim izlagačima, ali i svim posjetiteljima da kvalitetno iskoriste ova tri dana. Na svečanom se otvorenju okupljenima okupio i Miro Dodić u svojstvu predsjednika gospodarskog vijeća Županijske komore Pula. Pa ovaj sajam vrlo značajan za pripremu sezone s obzirom da je zapravo uključen veliki broj izlagača koji direktno ili indirektno sudjeluju zapravo u turističkom proizvodu i meni je posebno drago da je ove godine uživo i da se nekako stvore određeni poslovni odnosi koji omogućavaju bolju pripremu turističke sezone. Ono što je vrlo bitno da je u zadnje vrijeme dosta bio naglasak da je turizam
ima prevelik udjel u bruto društvenom proizvodu, da je to rizik za državu. Ja smatram potpuno obrnuto, da nije problem u turizmu, zato što ima veliki udio, problem je u drugim djelatnostima koje se ne organiziraju i razvijaju da bi stvorili veći brutodruštveni proizvod. Prema tome, treba razvijati turizam koji ima komparativne prednosti za razvoj, a istovremeno treba se pobrinuti da ostale djelatnosti još brže se razvijaju kako bi mogli de facto imati veće učešće nego što imaju danas, a prepuštaju zapravo turizmu veće učešće, i u toj situaciji ipak turizam spašava ono što se ne dešava u drugim djelatnostima. Kako vidite ova kriza ruska i ove sankcije će djelovati na istarsko gospodarstvo? Pa pazite, ova kriza sad što se tiče bookinga je jako dobar, što se tiče turizma, međutim ovo može eskalirati i to je vrlo opasno. Ja sam upozorio na jednu stvar, da u ovoj situaciji moramo brinuti o dvijema karakteristikama koje nas okružuju u poslovanju ove godine. Prvo je što je de facto inflacija počela sve više rasti, a ova kriza u Ukrajini samo može potaknuti još više s obzirom na energente i sve ostalo. I drugo, kriza bi bila ranije došla i već prethodne godine, odnosno prije dvije godine, da nije bilo pandemije. Tako da pandemija zapravo je spasila ono što bi krizno bilo, jer je država i Europska unija, svi su pomagali gospodarstvu u toj situaciji. A sada, kad ne bude pandemija, svako gospodarstvo morat će se de facto osloniti na svoje znanje, sposobnosti i organiziranosti. Tako da očekujemo da će u ovoj situaciji biti malo kritičnija situacija zbog inflacije i zbog krize, i zato se i turistička privreda zajedno s svojim partnerima mora dobro pripremiti, jer imamo dva problema. Jedno je pojačana konkurencija na mediteranskom tržištu. Ove zemlje kao što je bila Grčka, Španjolska, Portugal, one se uzdižu u cijeloj toj priči i vrlo su agresivne sada na tržištu, a istovremeno moramo računati i na ovaj dio krize i inflacije o kojoj treba itekako voditi računa. Među 150 izlagača promo hotela pronašli smo i tvrtku Euroratan, često gosta promo hotela. Ja sam vlasnik tvrtke Euroratan, koja je ekskluzivni distributer Tilia brenda za Hrvatsku i Sloveniju. Po prvi puta smo predstavili danas ovom sajmu, a i Hrvatskoj i široj javnosti, proizvod Atra stolicu, koja je osvojila prestižnu zlatnu medalju u Njemačkoj, Golden Award 2021, kao i IV stol, ovaj tamo koji možemo posle pogledati, i Shell stolicu i Lamax ovaj stol. Želja nam je da investitori, hotelijeri, vlasnici apartmana, vila, restorana po prvi puta i pogledaju takve proizvode. Svi su za outdoor, mogu se vani koristiti, tako da ono, mislim da imaju priliku nešto što je svjetske klase, jer svi proizvodi imaju kata certifikat i zadovoljavaju vrlo zahtjevne norme opterećenja. Čak ležaljke smo opterećavali tonu 250 sa svilčarom, dizali gore na njih i ostale su, imam i video. Evo, je li ovo vaš prvi put da sudjelujete u promo hotelu i što očekujete od ovog gostovanja? Nije, mislim da sam peti ili šesti puta na promu, naravno izlagali smo i na drugim sajmovima, i u Splitu, i Kelnu, Spoga, Gafa i Fafka, Austrija, ali ovaj sajam je nekako najlakše jer je blizu i tu su i investitori. Očekujemo naravno i od hotelijera da dođu, da daju svoju neku potvrdu ili upit, narudžbu i tak dalje. Očekujem sigurno i da mladi ljudi koji se počinju baviti turizmom, ugostiteljstvom, hotelijerstvom ili eventualno rentanjem vila mogu na jednom mjestu nabaviti ovo što je samo dijelom prezentirano. Inače imamo preko 1000 proizvoda, salon je u Puli od 500 kvadrata, ali evo, lijepo je da se to prvi puta vidi, pa ćemo onda vidjeti da li će oni to znati primijetiti, jel? Gradonačelnik Poreča ovogodišnji promo hotel vidi kao događaj koji nakon dvogodišnje pauze označava svojevrsni povratak u staro normalno.
što ovaj velik događaj zapravo znači za sam grad? Pa velik je sigurno, pa možda iz dva razloga. Jedno jer je Promo hotel stvarno značajan sajam za naš grad, a s druge strane, evo, dvije godine smo imali stvarno nekakve pauze, ta cijela situacija što nam se zadesila, ma ne samo Poreč, nego i cijeli svijet, i ja se nadam da je iza nas, tako da ovo me veseli i vjerujem da je ovo početak mnogobrojnih manifestacija koje nas čekaju u ovoj godini. Ova manifestacija je sigurno specifična na svoj način. S jedne strane, evo, donosi nekakve novitete cijelom turističkom sektoru i dovlačimo u Poreč cjelokupni turistički sektor, a s druge strane specifičnost ove manifestacije, ovog sajma je nekako od kad su počeli prije toliko godina, nekako mogu slobodno reći da su utkali put svim ostalim manifestacijama, kako sajmovima, tako i sportskim, da se to tako nešto na toj visokoj razini može organizirati u Poreču. Dakle, da li je to međunarodna, da li je to nacionalna manifestacija, europsko prvenstvo, svjetsko prvenstvo, dakle, nakon promo hotela i nekakve Vinistre, i u Poreču smo zaista imali velikih manifestacija europskog i svjetskog karaktera. Kako je za sve posjetitelje bila potrebna COVID potvrda, bilo je osigurano i testiranje na samom ulazu u promo hotel. Ovime smo stigli do kraja još jedne kronike grada Poreča. S vama smo ponovno za mjesec dana. Do tada, srdačan pozdrav!